srdačan sportski pozdrav. Sasvim sam siguran da neke bitne detalje o životu Lorisa Kariusa, Liverpoolovog vratara, do subote baš i niste znali. Danas gotovo svi znaju gotovo sve o ovom njemačkom mlađahnom profesionalcu. Jest, uprskao je i velikim je dijelom odgovoran za poraz Liverpoola protiv Reala. No barem je sad postigao ono što svi veliki sportaši žele. Ne postoji naime niti jedan nogometni razgovor na svijetu u kojem on nije središnja tema. Spominju ga barem dvostruko više nego Ronalda. Nažalost, osim pregršti duhovitih poruka na društvenim mrežama, u kojima je njemački vratar zvijezda dana, neki bolesnici poslali su mu i prijetnje smrću. Zanadati se je da su te prijetnje doista samo prijetnje bolesnika, a da će njegova isprika među navijačima Liverpoola imati odjeka. Ipak, siguran sam da bi sad radije da nije slušao djeda nego oca i bavio se motociklizmom, a ne nogometom. No brzo će i on i 3-1 pasti u zaborav. Dolazi svjetsko nogometno prvenstvo. Puno se sportova i sportaša požurilo završiti svoje lige i natjecanja uoči ruskih mjesec dana. Neki jednostavno neće moći, jer je ljetni ritam takav kakav jest. Ne može baš cijeli sportski svijet stati, zato jer se nogometaši igraju po stadionima u Rusiji. Veliki peh imali su rukometaši, koji su u istom vikendu, kad i nogometaši, završavali svoju ligu prvaka. Da nisu, sigurno bismo i o njima pričali barem malo više. Ovako valja konstatirati da je Montpellier novi rukometni vladar staroga kontinenta, a da branitelj Vardar i možda najveći favorit PSG ostadoše kratkih rukava. Malo je bilo neuobičajeno u razračunavanju 4 kluba u Kelnu gledati čak 3 iz Francuske, no jednostavno su najbolji. A među njima pobjednik je Montpellier. Rukometni kibici tvrde da je to iznenađenje, ali mislim da bi dobro bilo da se iduće godine odmaknu od završetka nogometne lige prvaka, želeli bolji medijski plasman. U Hrvatskoj, bez obzira na ova dva spomenuta događaja i sportove koje inače plijene pozornost javnosti, Osijek je dosta glasno organizirao i uspješno okončao svjetski gimnastički kup. Doista me raduje da je svjetski prvak Tin Srbić definitivno izrastao u vrhunskog gimnastičara. Nije naime lako pred svojom publikom, koja gromoglasno navija, 2 dana održati visoku razinu i pobijediti. Uz to, Tin je pobijedio s velikom bodovnom razlikom, a čak nije odvježbao svoj omiljeni element Možnik, koji ime dobio po njegovom uzoru, Mariju Možniku. Nešto malo zasmetalo ga u ramenu, pa nije riskirao. Kako bi to tek vježba bila na preći da ju je odradio kako je zamišljena. No, svakako treba Osječanima odati priznanje za veliki trud i napor koji ulažu ne bi li svjetski kup ostao u gradu na Dravi još dugi niz godina. Te sreće da ima publike nije imao Split. Siguran sam da uopće niste primijetili da se u Splitu odigralo 3. kolo i muške i ženske Europske lige u odbici. Ne brinite, malo medija je to uopće primijetilo, što im dakako ne služi baš na čast. Ipak je riječ o hrvatskim reprezentacijama. Dečki guraju sjajno i matematički su već u završnici, dok djevojkama očito nedostaje malo preslagivanja i povratak prve tehničarke. No i jednima i drugima sasvim sigurno je najviše falila publika. 200 gledatelja kazališnih manira ipak nije dovoljno za neko ozreće kako bi reprezentacija u bilo kojem sportu u Splitu trebala imati. Za kraj, malo samohvale. Koliko god SPTV bio zapravo druga televizija po spominjanju u Hrvatskom saboru, do sad nismo imali prilike s kavom počastiti niti jednog saborskog zastupnika. Sad, kad je kod nas bio dopredsjednik sabora, gospodin Furio Radin, stvari su se promijenile. Poslušajmo gospodina Radina, inače nekadašnjeg sportskog kibica, biciklizma i boksa, pa čak i sportskog novinara. Gospodine Radin, vi imate puno veze sa sportom, jedno vrijeme ste bili i sportski novinar. Da, ali od svoje 15. do svoje 17. godine, ali stalni, svaki dan, jel da, sam izvještavao iz Istre, naše talijanske novine, koje su bile jedine dnevne novine tada u Istri, La Voce, i uglavnom sam pratio boks i biciklizam, koji su bile dva najjača sporta u Puli tada. Vi znate da je sport i biciklizam su bili jaki u Puli. I bilo mi je zabavno. Plaćali su me malo, ali sam bio malodjetan. Koliko danas pratite sport? Pogledajte, ja sam se dugo bavio navijačima poslije. Ja volim reći da nakon toga što sam se dugo bavio navijačima, prestao sam biti navijač.
I nisam, moji prijatelji koji su veliki navijači mi kažu ti onda ne razumiješ nogomet. A ja kažem možda je suprotno. Jer ja gledam utakmice, ja gledam sve utakmice, volim odličan nogomet, vrhunski nogomet. Milano. Milan je bio, bila je, kako da kažem, klub moje adolescencije, dok sam bio navijač. Danas, ako baš moram biti navijač nečega, onda sam navijač Istre. Koliko mislite da je ova ideja sa sportskom televizijom dobra ili možda nije? Pogledajte, to je odlična ideja zato što prati one sportove koje druge televizije ne prate. Ili prate premalo. Sve velike televizije prate sportove gdje kola veliki novac, jel da? Tako, na primjer, ako u Italiji kola veliki novac u nogometu i biciklizmu, Giro d'Italia, to je platiti nogomet, Giro d'Italia se svaki dan prati, jel da tamo, svih 20 nešto dana koliko traje, mislim da je još 20 nešto. A o nogometu da ne govorim, koliko emisija o nogometu ima, ima u Italiji. Ako je boks ili bejsbol, ili američki nogomet, ako donosi, ili tenis, golf, prati se to. Oni sportovi koji su isto vrijedni kao ovi sportovi i koji ne donose, koji nemaju velike sponzore, ti sportovi se ne prate. Vi ih pratite i svaka vam čast. Možemo li recimo i uz vašu pomoć dobiti malu podršku i kroz političke strukture? Naime, vjerovali ili ne, mi smo druga najspominjanija televizija u Saboru, odmah nakon HRT-a. Pa, shvaćam što hoćete reći, ali sva sreća da je prošlo dosta godina od kad ste bili spominjani, vidim da imate lijepe uvjete, radite lijepi posao i ja smatram da je biti televizija olimpijskog odbora je zapravo jedan častan posao. Sad, dakle, imamo na popisu 117 hrvatskih sportova ili sportskih grana koje smo pratili i jednog saborskog zastupnika koji nas je posjetio. Idemo dalje. Doviđenja.